Dobroveče i dobrodošle u današnji live, 9. po redu od našeg serijala 30. Dobroveče. I večeras tema o kojoj želim da pričamo jeste kako da najbrže dobiješ menadžersku ili lidersku poziciju. Tako da ako si zaposlena i spremna da napraviš taj iskorak na svom poslu, razmišljaš o tome neko vrijeme, onda je ovo tema i live baš za tebe. Dobro večer. I za sve vas koje ste nove na mom profilu ili kanalu, da se kratko predstavim, moje ime je Kornelija Kozomara, ja sam sertifikovani trener za karijeru, iza mene je 20 godina radnog iskustva u 3 različite zemlje na mnogo različitih pozicija, od tekstilne industrije, prodaje, ekonomije, marketinga, asistencije na Coaching Akademiji i različitih, da kažemo, manjih pozicija kroz koje prolazimo tokom svoje karijere. I ja kao sertifikovani trener za karijeru također na to svoje sve radno iskustvo i lično iskustvo dodala sam sjajne sertifikate sa najboljih akademija iz Danske gdje trenutno živim i sa Balkana, tako da zaista moja velika želja je da pomognem što većem broju zaposlenih žena da onako budete što uspješnije i što zadovoljnije i to što prije. Jer ja sam potrošila mnogo godina tapkajući u mjestu, razmišljajući, donoseći odluke, a to ne mora više da bude tako jer danas postoje metode, tehnike, treneri za karijeru i mnogo brže i jednostavnije možemo da ostvarujemo naše profesionalne ciljeve. Jedna stvar, a druga stvar da se osjećamo što bolje na svom radnom mjestu. Jer ono što ja uvijek naglašavam, ne zaboravi, na poslu provodiš 8 sati svaki dan i izuzetno je važno da posao bude nešto gdje se osjećaš dobro najčešće moguće. Ne pričamo o idealnom poslu, ne pričamo o savršenom poslu, svako radno mjesto ima svoje izazove, poenta je da naučimo da vodimo sebe kroz te probleme i kroz te izazove što bolje moguće. Ćao, ćao! Baš mi je drago da ste tu. Ja se spremam na posao za 15 minuta jer sam jednom mjesečno asistent na Coaching Akademiji, tako da imamo 15 minuta za ovaj live i za ovu jako važnu temu, ali mislim da je 15 minuta dovoljno da sa tobom podijelim 5 koraka koje možeš da uradiš ako si spremna i želiš da dođeš do menadžerske ili liderske pozicije, zavisi kako se to zove u tvojoj firmi. I danas ono što se dešava jeste da vidimo oko sebe mnogo stručnih žena koje su nadograđuju svoje stručno znanje sa stalnim edukacijama, kursevima, plaćaju sad i skupe online edukacije, online od nekih američkih trenera i tako dalje i sve je to super i treba nam to. Međutim, ono što je često problem jeste zapravo da te iste žene odlažu i nikako da naprave taj prvi korak, a vrijeme prolazi, godine prolaze, život prolazi. I često su tu, da kažemo, problemi u vidu, mislim da nemam dovoljno iskustva, mislim da ima drugih koji su možda bolji od mene na mom radnom mjestu, mislim da mi treba još jedna edukacija ili ne vjerujem baš da je to moguće za mene. Ili ne vjerujem da je to moguće baš u ovoj mojoj firmi. To su znači ta razmišljanja koje imamo i te stvari, naš unutrašnji dijalog koji govorimo o sebi i to je zapravo prepreka zašto nemamo motivacije. Jer motivacija ne nestane sama od sebe, ona nestane zato što to govorimo o sebi i zato što imamo takve misli u ovim svojim lijepim glavicama. E sad, naravno da postoji rješenje i za to i ono što prvi korak, kako da se motivišeš zapravo da radiš na tome i da napraviš taj neki prvi iskorak, da nekako doneseš odluku i da kreneš ka toj svojoj poziciji koju želiš i za koju znaš da si spremna, ali ta neka motivacija ti nedostaje. E sad, hajde da pobjedimo te sve izgovore. Djeca su mi mala, nemam vremena, u toj firmi je nemoguće, nemam sad para za neku edukaciju, možda nemam dovoljno iskustva. Hajde da to sve malo sada onako prodrmamo i da vidimo kako može i pored svega toga. Jer kao što vidite i čujete, zaista taj razvoj karijere je moja velika, zaista onako strast i ljubav već godinama i za to nam je potreban i taj naš lični razvoj, odnosno razvoj ličnih vještina. Jer sama stručna sprema, sjajne diplome po zidovima, to nam neće donijeti željeni uspjeh, niti taj naš osjećaj zadovoljstva, mira, uspjeha koji nam je potreban na radnom mjestu. Tako da, hajde da se vratimo mi sada na temu. Evo, prije nego što krenemo na tih 5 koraka, kako najbrže do menadžerske pozicije, da podijelim sa vama da u stvari malo obratite pažnju u svom radnom okruženju da su lideri sve mlađi i mlađi. Jer prije se znalo, napredovanje je išlo, da kažemo, stepenicama uzlaznim, koliko godina radnog staža imaš, ta pozicija te čeka, toliko godišnjeg odmora te čeka i tako dalje. Međutim, danas se više ne napreduje i ne dolazi do liderskih pozicija na taj način. Danas se napreduje ono u širinu. Nekad se napreduje uspravno prateći te godine staža, danas se napreduje u širinu, što znači tvoje stručne vještine, tvoje lične vještine, način na koji predstavljaš sebe, način na koji gradiš svoj brend u firmi. I kada sam ja, eto prije 2 godine, kada sam krenula na neplaćeno odsustvo da živim na moru, tadašnji moj šef sa kojim sam se dogovorila i koji mi je odobrio odsustvo od godinu dana, sa kojim sam imala divnu, divnu saradnju, on je bio par godina stariji od mog sina. I kada je došao na tu poziciju, bio je moj šef, eto, neke 2-3 godine. To je bilo vrlo, vrlo, da kažem, neobično, da mi je neko šef koji je par godina stariji od mog sina. I to je zahtijevalo zapravo da se i mi kao generacije uskladimo i da se ja priviknem, jer mi je to bilo prvi put da imam tako, da kažem, mladog šefa. Obično ja sam tako bila do tada naučena da je moj šef ili šefica stariji od mene 10+ godina. Tako da je to bilo jedno vrlo novo izazovno iskustvo za mene. I šef je taj međuvremeno otišao na sljedeću poziciju, nebitno, ali eto, to je bilo moje iskustvo sa vrlo mladim liderom koji je imao možda završio fakultet, možda imao 5-6 godina radnog iskustva u ekonomiji, da bi onda došao, i to mu je, mislim da je to bio prvi, da kažemo, prvi put da je bio lider. I to vam samo želim reći, znači on je bio 30 i nešto godina kada je postao lider. I takvih je sve više, to vidim i u svom radnom okruženju i čujem ovako sa prijateljima i sa ženama kada radimo zajedno. Tako da eto, obrati pažnju, znači godine nikako nisu prepreka, jer možda misliš možda sam mlada, možda sam stara, šta god da misliš, znači više ne pije vodu. I hajde sad da se vratimo na tih 5 koraka kako da dođeš najbrže do menadžerske pozicije. Znači prva stvar je ta motivacija. Kako da se motivišeš da kreneš ka tome i pobjediš svoje izgovore. Ono što ja radim svojim klijentkinjama i što zaista uvijek pomaže jeste da ti zaista istražiš da li je to tvoja istinska želja ili želiš da napreduješ na to da bi dokazala nešto mužu, da bi bila bolja od svoje prijateljice, da bi tako, zbog drugih. Znači, izuzetno je važno da ta tvoja želja da napreduješ, budeš lider, menadžer, bude tvoja istinski, iz tvojeg srca, iz tvojeg tijela. A da bi to otkrila, možeš da zamisliš sebe kao ženu menadžera. Možda u toj firmi gdje razmišljaš da bi bila menadžer ili u nekoj drugoj, nebitno, zamisli sebe kao žena menadžer. Da već imaš tu poziciju. I šta će tebi tada donijeti kada si menadžer? Šta će sve biti drugačije u tvom radnom danu? I kako ćeš ti tada izgledati? Kako ćeš se tada osjećati? Sve su to vrlo važna pitanja koja kad onako sasvom razmisliš i vidiš sebe, vidiš tu novu sliku sebe, jer naravno to je jedan tvoj novi identitet koji ne poznaješ i naravno da ti je nepoznat i da ti je dalek. I onda kroz tu, da kažemo, viziju sebe, da vidiš sliku sebe na toj poziciji, to će ti približiti i taj osjećaj i kako ti izgledaš i šta sve imaš i šta sve možeš na poslu kada si žena, lider ili menadžer. I to je zapravo ta slika koja pokrene tvoju unutrašnju motivaciju, a to je ono i što nam je najvažnije zapravo da bismo se uputile na taj put. Jer biti menadžer, biti žena lider uopšte nije lako, a kada krenemo na taj put onda je važno da imamo sve svoje unutrašnje resurse koji nas podržavaju na tom putu. Ok, druga stvar, kad si tako motivisana sa tom jasnom slikom sebe kao žene menadžera, onda ćeš mnogo lakše da doneseš odluku. Da doneseš odluku da to želiš zaista sada. Jer možda to imaš tu sliku i želju, ali su ti djeca mala, ali misliš da nije najbolji trenutak, možda muž gradi trenutno svoju karijeru, možda ste u nekim drugim poslovnim i privatnim obavezama gdje to i nije najidealnije. Zato odluči tačno kada će to biti. Da li je ta odluka da to bude sada? Ili za godinu dana, ili za dvije. Jer na taj način ti ćeš dobiti mir, a znaćeš nekako tačnije kada će ta odluka biti. Jer neizvjesnost i odlaganje je nešto što nas onako umara, iscrpljuje i čini nas nezadovoljnima. Tako da znači, kad doneseš odluku kada ćeš da kreneš ka toj svojoj menadžerskoj poziciji, da li će to biti sada ili kada tačno. Zatim, kad si donijela odluku, treći korak je da napraviš plan. Da napraviš plan, znači, ok, gdje će biti ta menadžerska pozicija? Da li je to u tvom timu, da li je to uopšte u tvojoj organizaciji, da li je to u nekoj firmi o kojoj maštaš već godinama? Da vidiš koji su to zadaci, šta treba da uradiš da bi ti zapravo došla do te pozicije. Jer nije dovoljno biti motivisana, nije dovoljno donijeti odluku, znači treći korak je da napraviš konkretan plan. I u tom planu, znači koga možeš da nazoveš, ko će da ti pomogne da napraviš novi CV, da napraviš svoj opis ili sve drugo što danas treba za te nove pozicije. Znači, konkretan plan je tačka broj 3. Četvrti korak je da odrediš šta je prvi korak koji možeš da napraviš. Jer često, iako napravimo plan, ako ne odredimo tačno šta je prvi korak, onda će to vrlo lako da se odgodi na nedelju, 2 ili 3 dana. I ono što ja, popim malo kafice, kad radimo individualno, vi koje ste bile kod mene, znate, kad radimo tako neko planiranje, uvijek je sljedeće pitanje šta je prvi korak koji ćeš napraviti. I recimo ti kažeš, pa treba da zakažem sastanak sa šefom. Ok, kada ćeš tačno da zakažeš sastanak sa šefom? Pa kažeš, na primjer, sutra, prije podne poslaću mu mail ili zakazat ću sastanak putem kalendara ili kako god. Znači, koji korak i kada tačno. I na taj način se obavežeš sama sebi i onda su najveće šanse da ćeš taj korak i da napraviš. I peti korak, i to ne manje važan, jeste da sebi dozvoliš podršku trenera za karijeru. Zašto ti ovo govorim? Zato što je prelazak iz jedne pozicije u drugu, pogotovo u neku višu poziciju menadžera ili lidera, zaista jedna velika promjena identiteta i važno je da doneseš odluke sa kojima si ti usklađena, da imaš konkretan plan kojeg ćeš se držati i da zaista taj tvoj proces bude onako jedno putovanje u kojem ćeš uživati. I kroz 5 individualnih susreta zaista možemo da napravimo jedan individualan plan samo za tebe. Kako ćeš da dođeš do te svoje pozicije, koje lične vještine da onako osnažiš još, koje će te podržati na tom putu, a isto tako i kad dođeš do te menadžerske pozicije. I to je ono što je podrška trenera zaista nešto vrlo moćno, jer ja kao trener recimo vjerujem u tebe, možda više nego ti sama u sebe, i kad posustaneš kad pomisliš da li ovo treba sve da uradim, osjetiš se preplavljeno, ja sam tu da te podržim i da i dalje vjerujem u tebe. I zato od srca poziv na individualni rad kada praviš takav jedan karijerni zaokret, jer ono što ja volim da kažem jeste da, baš sam onda zapisala ovu rečenicu, prelazak na menadžersku poziciju može da bude zabavan. A da li će biti zabavan, zavisi od tebe i podrške koju imaš. Tako da, evo, zaokružimo ovaj video, ja te pozivam na besplatnu uvodnu konsultaciju gdje ćemo kroz pola sata da se upoznamo i da vidimo kako ti ja mogu biti najveća podrška na tom putu ako si spremna da pređeš na menadžersku ili neku drugu lidersku poziciju u svojoj karijeri. Ja ti se radujem, možeš mi pisati sada i vidimo se. Ćao!